18. rođendan je dan kojega svi jedva čekaju, a meni nije. Nisam se zabavljao. Znao sam da se bliži dan kada ćemo morati napustiti dom. A što ćemo kasnije? Za neizvjesnu sudbinu 18-godišnjaka bez roditeljske skrbi humanitarnim radom brinu se studenti i srednjoškolci iz udruge Dignitas. Za svoje vršnjake skupljaju novac važan nakon izlaska iz doma, a sve je krenulo dok su bili srednjoškolci. Nama je bio ogroman stres, izaći na maturu, razmišljati o tome i kako naš život jednostavno je prestresan. A shvatili smo, ti ljudi nemaju dom, oni nemaju nikakvo, nisu uopće financijski zbrinuti. I rekli smo, to jednostavno ne možemo dopustiti. To su ljudi naših godina, iako je nerealno očekivati da će oni sami sve uspjeti. Novac za svoje vršnjake prikupljaju na više načina u suradnji sa zakladom Vaša pošta. Snimaju filmove, drže predavanja u školama, sudjeluju u predstavama. Cilj nam je da do kraja projekta barem 1 do 2 djece isfinancirati, a to znači da isfinanciramo police životnog osiguranja koje su u vrijednosti od 50.000 kuna. A projektima kojim prikupljaju novce daju priliku i mladim umjetnicima koji crtaju stripove, izrađuju majice ili drže radionice. Napraviti radionicu filmske kulture za djecu baš mlađih uzrasta, što se meni činilo kao jako dobra prilika za iskoristiti iskustvo koje imam prijašnje. Sada broje desetke volontera iz cijele Hrvatske, a svoju humanitarnu misiju uskoro šire i na inozemstvo. Mogu reći da se Dignitas širi, da otvaramo podružnicu u Nizozemskoj. Svi volontiraju i kažu, plaći im je iskustvo kojeg stječu uz sve studentske obveze. Uvijek pokušavamo imati u glavi naš završni cilj. Mi želimo nekome vrlo stvarno konkretno pomoć. I to svojim vršnjacima u stvaranju sigurnije budućnosti.